želim zahvaliti gradonačelnici Petri Škrobot koja nas je ovdje primila i pristala zajedno s nama i održati ovu preskonferenciju, ali i kasni sastanak o tome kako ćemo nastaviti borbu za dostojanstvo i ravnopravnost žena koje i one koje su u politici i koje su u drugim sektorima na istaknutim funkcijama. Ovdje smo danas došli kao inicijativa zastupnica iz Sabora, međustranačka inicijativa koja se bavi rodnim pitanjima. Došli smo ovdje poručiti da niti jedna nije sama i da niti jedna neće ostati sama u borbi sa mizoginim ljudima koji isključivo napadaju žene koje se nalaze u politici po rodnom ključu. Isključivo po rodnom ključu. Sve mi bez problema možemo otrpiti kritiku. Sve mi možemo argumentirati, možemo se i politički posvađati. Mi nismo ni slabe, niti uvredljive. I nama nije nikakav problem kada ulazimo u politički fajt. Ali politički fajt, politička borba je ona borba koja podrazumijeva političke argumente. Mi nikada prema svojim kolegama ne koristimo argumente njihovog izgleda, njihovih godina, njihove seksualne orijentacije, njihovog bračnog statusa. Nikada. Jer nama to ne treba. Mi imamo argumente. Samo slabići bez argumenta koriste slike, riječi i poruke koje se isključivo tiču našeg izgleda ili naša pojavnost. Jer drugo u našem društvu. A to je da su institucije koje bi trebale štititi vladavinu prava, ljudska prava, prava žena, sve tiše, sve slabije, sve manji i uži prostor njihovog djelovanja, a istovremeno su sve glasniji i sve agresivniji oni pojedinci, mizogini, šovinistički i seksistički pojedinci koji žive u trajnom strahu sposobnih i prodornih žena. Upravo su žene u posljednje vrijeme na političkom spektru naše države glasnije, prodornije pokazuju da im je stalo i do javnog interesa i do rezultata u svom javnom djelovanju. Stoga je napad na njih zapravo diskreditacija, prvenstveno da na ženskoj osnovi, ali diskreditacija najozbiljnijih i najopasnijih političkih protivnika. To je štetno za demokraciju. A ujedno se šalje jedna suptilna poruka prema svim onim ženama koje ovog trena nisu u politici, a možda razmišljaju o budućem političkom angažmanu. Da im je mjesto u njihova 4 zida. Da budu potisnute, da budu zatvorene, da žive u strahu od javnog betoniranja ako se odluče da svoje sposobnosti iskoriste i za dobrobit zajednice. Žene. Pogledajte koliko žena ima u izvršnoj vlasti. Ne zato što se žene boje, ne zato što nisu spremne, nego samo zato što postoji onaj klub dječaka koji ne trpe da žene rade odgovorno i savjesno za svoj posao. Da ga kandidira i da mu se dolazi pljeskati u Varaždin, koje otvoreno, dakle i javno se na ovaj način komunicira prema ženama, posebno prema nekovičnici županijske skupštine, dakle šovinistički, seksistički i tako dalje. Imamo u Varaždinskoj županiji i nedavno uhićenog bivšeg načelnika koji je na taj način komunicirao prema aktualnoj načelnici u Donjoj Voći. E sad, dakle, to je javno. Kad se to javno prelije na društvene mreže i na posebno skrivene portale, to je skrivene profile, to je nevjerovatna količina baš nasilja, šovinističkog, seksističkog i ne nikako po osnovi poruka, izjava, ne isključivo po rodnoj osnovi. To je ono čemu smo mi danas izložene. Izložene smo sve više i najveća opasnost zapravo toga je da se na taj način žene obeshrabruju, da se aktiviraju i da budu više prisutne u politici. To je opasnost ovakvih ponašanja i mi smo zaista formirale jedan čvrsti tim da tome stanemo na kraju. Dobar dan svima. Evo, kao gradonačelnica Zlatara u drugom mandatu poručit ću sve smo mi Petra. Neke od nas su već bile Petra, neke su i u ovom trenutku Petra za koje slučajeve ne zna javnost. Ono što nam je svima zajedničko je to da smo žene, da smo se usudile igrati u prostoru rezerviranom, pod navodnicima, samo za muškarce i da smo u tome vrlo uspješne. Ono što je da se mi možemo same obraniti, da možemo primati udarce ispod pojasa, ali to nije poanta. Poanta je stvoriti takav politički prostor gdje takva vrsta samoobrane neće biti potrebna. Razgovarajući sa kolegicama brojnim u Hrvatskoj, a i sa vlastitim primjerom, mogu reći da one se susreće stalno, učestalo sa takvom vrstom nasilja, jer to je nasilje. Ova poruka nije samo za žene koje se bave politikom, nego sve uspješne žene i u gospodarstvu koje trpe različite oblike nasilja. I vrijeme je da se zauzmemo za sebe i da tome kažemo dosta. Lijep pozdrav svima. Prije svega želim zahvaliti saborskim zastupnicima i ovoj inicijativi na pruženoj podršci i svima koji su mi pružili podršku u ovim trenucima. Kada sam krenula u politiku i baviti se ovim poslom, bilo je isključivo sa ciljem da napravim nešto dobro za svoj grad. Došavši na ovu poziciju, susrela sam se sa raznoraznim osudama na dobnoj, spolnoj i raznim osnovama. Ono što želim reći, mi smo naviknute na kritiku i nemamo problem s tim. Nemam problem da kritiziraju moj rad i ako su nezadovoljni da pokažu nezadovoljstvo mojim radom. Ali nikako neću ostati ravnodušna i neću prihvatiti da mi se vrijeđa kao što mi se vrijeđalo do sada. Smatram da je jedini način da se borimo protiv toga upravo ovako da zajedničkim snagama govorimo o tome javno i da pokušamo utjecati na takve umove da ipak se promijene i da se to iskorijeni. Ovo je trenutak da pokušamo preispitati kako naše društvo reagira na nasilje, na svaki oblik nasilja i da vidimo što još možemo, osim javnih istupa, napraviti da se to iskorijeni. Još jednom evo hvala svima i nadam se jednom i sigurna sam da će nakon ove preskonferencije raspravljalo se je apsolutno nečim što sad, jedni zgrade. I padale su teške riječi, baš teške riječi i ružne, ja sam to, moram priznati, onako dosta emotivno doživjela i shvatila, sastanak je bio gotov, dečki su se lijepo skupili, otišli na Janjikinu, mene ostavili samu, izvrijeđanu. I tad sam, bila sam vrlo mlada i tad sam shvatila da živim u svijetu u kojem kad ste žena morate duplo više raditi i jednostavno to je takav, što imate više, to vam je teže. Znate ono kad govorimo o staklenim stropovima, dakle žene što idu gore, što idu više, što se penju više, to im je teže. Ali se pretjeralo i kad su mi i saborske zastupnice dale podršku i gradonačelnice i kad se to diglo na jednu višu razinu, tada je i on reagirao. Samo koliko još smatrate možda da su društvene mreže pridanjele takvim vrstama napada, jer su često anonimni